ove godine Škola za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu Pula u sklopu zavičajne nastave izabrala je temu očuvanje istarske tradicije, istarske baštine. Odlučili smo se kako bismo proširili svoje znanje najviše o povijesti i kulturi koja nas okružuje. Učenici su posjetili udrugu Istrijande Dinjan, gdje su imali priliku posjetiti farmu autohtonih istarskih životinja. Sudjelovali su u radionici izrade aromatičnih soli. Posjetili smo ujedno i muzej, gdje su također mogli pogledati predmete koje su obuhvaćala stara zanimanja i stare istarske običaje. Bilo jako zanimljivo, najbolje mi je bilo ovo gdje smo radili te aromatične soli, ja volim to, bilo mi je fora sa rukama, mljet to aromatično bilje i poslije miješati sa solima, meni je to fora, a muzej mi je jako zanimljiv i općenito njihova organizacija mi je jako zanimljiva i sviđa mi se to što oni rade na tome da imaju neke terapije, ajmo reći terapije, za osobe s invaliditetom gdje se oni oporavljaju, uče o komunikaciji sa djecom, rade. Meni je to jako mi je lijepo to što neko radi i koliko se oni trude oko svega. Znači, mrvimo začinsko bilje kako bismo napravili aromatičnu sol. Tu imamo majčinu dušicu, ružmarin, lovor, melisu, koromačo i origano. I sad onda to sve promiješamo, mrvimo na što sitne komadiće, da kad bismo stavili sol, da nam, ako bismo to jeli, da nam ne zapinje za zube. I to je ovaj sad proces što radimo. Većina nas živi u gradovima, tako da je možda neki nikad niti nisu vidjeli naše domaće životinje, ali svakako je ovo bila super prilika da upoznamo i vidimo sve što se tiče našeg zavičaja i životinje domaće u ostalom. Interesantno, evo, da malo promijenimo okruženje, je da je to u okolici Pule, ali neko novo iskustvo i uvijek dobro dođe da malo promijenimo okolinu u vezi škole, da budemo na čistom zraku i to. Ovakve radionice i ovakav način nastave je od izuzetne važnosti zato što smo shvatili da s godinama su djeca i mladi izgubili taj doticaj s tradicijom koja je izuzetno bitna jer utječe na razvoj njihovog identiteta.